Internacionalna policijska asocijacija Regija Pirot je u proteklom periodu uradila dosta na afirmaciji Pirota, ali je uradila dosta i kada su u pitanju humanitarne, ja bih dodao humanacije. Prvi čovjek ove organizacije kod nas u Pirotu je Zoran Stojčev, sa kojim veoma često razgovaramo i koji je, da tako kažem, pokretač i ideolog mnogih do sada akcija koje su afirmisane Pirot. Zoran je ovde na gradskom kupolištu gde je u toku jedna neobična akcija koja treba jednom dečaku koliko toliko da pomogne. Zoran, je dobar dan i još jedno veliko priznanje za sve ovo što radite. Dobar dan vama, vašim slušalcima, gledalcima preko portala i našim sugrađanima. Mi smo se danas okupili iz jednog razloga, da pored uz jedno druženje rekreativno sa našim prijateljima odavde iz Pirota, iz okoline, iz Bugarske, pokušamo da damo neki naš skromni doprinos, da pomognemo našem sugrađaninu Luku Lilić, odnosno porodici Lilić, za da skupimo nešto novca za kupovinu invalidskih kolica koja su im neophodna. Nastavit ćemo o svemu ome što se događa. Ja ću vas zamoliti da predstavite vašeg dragog gosta, prijatelja, kolegu, saradnika. Naravno, to je gospodin Martin Markov, inače načelnik policije, odnosno načelnik uniformisanog dela regije Vidin, inače član Internacionalne policijske asocijacije. Sa njima imamo saradnju već 3-4 godine, znači o tome nećemo više da razgovaramo, na kom nivou, znači na zavidnom nivou. Kad su čuli za ovu našu akciju, oni su hteli da dođu, da se pridruže, da nas podrže u ovome što radimo i na neki način i oni da daju svoj skromni doprinos, jer sličnih situacija ima i kod njih. Koliko možemo i mi idemo da pomognemo i tako. I veoma mi je drago što su oni ovde i vidite ovaj natpis, odlučili su se da i oni kuvaju za Luku. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan i dobrodošli i na vas i na vaši zritelji. Sigurno da je jako bitno reći da internacionalna policijska asocijacija ima više ciljeva. Jedan od njih je da se upoznajete, da se družite, da razmenjujete iskustva i da pokušate da širite dobru energiju. Vi ste danas ovde, razumemo se, jel tako govorite? Razumemo se sve. Da, evo, očekujemo od vas najpre da mi kažete, mada znam šta vas je dovelo ovde. Humanost, prijateljstvo, želja da pomognete. Prvo, iskam da pozdravim Zoki za tazi inicijativa която е подел. Ние, като приятели, които наистина, както казвате, от 3-4 години контактуваме доста често, винаги сме готови да се отзовем на едно такова мероприятие и да помогнем, разбира се, с нашите скромни възможности за такива каузи, в които са благотворителни, подпомагане на деца, подпомагане на колеги, какъвто да е било аспект, за да може да се види, че нашата организация и ние, полицаите, като полицаи, не сме само полицаи, ние на първо место сме хора и поради тази причина люди сме и трябва винаги да помагаме на останалите хора. И така мисля, че с тези действия, особено както Зоки поел тези инициативи, ние ще, отделно Международната полицейска асоциация и службата като полиция, ще покажем, че ние работим за хората и от тук нататък това ще доведе до едно много по-голямо уважение и респект към нас като полицаи и като служители, които прилагат закона на място. Он е първи път да ви и Пиротска регия сараджуете. Било е доста и других прилика. То са на край края ваши целеви, ваши програми. Значи ние на такова мероприятие за първи път участваме благотворително, но иначе в предишните години... Али има други акции, ето така? Значи ние сме тук в Пирот, но е два пъти в годината. Сме на различни мероприятия, организирани от Международната полицейска асоциация, като винаги сме се стремяли да присъстваме и по този начин да покажем, че едно взаимодействие между... Аз така да го кажа, ние сме близки хора, близки народи, близки... така да се казваме като съдба, близки по всекакъв начин, живот на така ни е направил и по този начин искаме да направим, че да покажем, че първо границите не представляват нищо и това, че когато ни хора имат желания и имат така да се каже устрем да направят нещо, винаги се получава и винаги нещата стават много по-добри. А още повече, когато е една така благородна инициатива, която да покаже, че едни обикновени хора с... определена насока в професията и работа и
така да се каже, работят за хората, могат да направят и други работи, които да помогнат на обикновените хора да върват напред. Хвала много. Хвала и аз. Зорене, сад да кажемо шта ће се све догађати у току је, колико је, ајде тако да назовем, екипа дошла, има овде много људи, свака екипа је направила своју атмосферу, дакле, овде ће бити дружења, хуманост је под бројем 1, бит ће дружења и верујем да ћете на крају ипак успети да обезбедите одређена средства која ће у некој мери помоћи породици Лилић. Tako je, to je i cilj našeg okupljanja ovde. Mi smo imali u najavi prijavljenih 19 ekipa, jedna ekipa je odustala, nisu se javili od jutros, ne znam iz kog razloga, ali pretpostavljam da su nečim bili sprečeni. Znači imamo 18 ekipa, osim ekipe ovde iz Bugarske, to su nam znači kolege iz svih organizacijonih jedinica policijske uprave. Znači, počevo od odelenja policije, dežurne službe, policijske stanice u gradu u kojoj ja pripadam, to su kolege iz regionalnog centra, kolege iz saobraćaja, kolege iz logistike, nekog da ne zaboravim, kolege iz kriminalističke policije. Posebno mi je drago, dole je jedna grupa naših bajkera, prijatelja, koji su razumeli ovu situaciju. Drago mi je, jedna banka je prepoznala ovu našu inicijativu, to je Agroinvest banka, koja je došla sa svojim skromnim prilogom da pomogne isto, ali da potvrdi učešće. Tu je udruženje građana Jerma je život, koji prate ono sve što mi radimo, jer mi na drugi način se takođe borimo za Erbu, za zaštitu životne sredine, za zaštitu ovog bazena, za zaštitu građana, ljudi, i želimo na svaki način da pomognemo. Simbolika ove akcije je kuvamo za luku. Naravno. To je samo osnova, to je razlog da se okupite ovde. Jeste, cilj je, zna se, Luka Lilić, porodica Lilić, naš skromni doprinos da damo da pomognemo. Na koji način ćete obezbediti sve? Mi već imamo, znači, na svakom štandu je postavljena posebna posuda gde se prikupljaju dobrovoljni prilozi, jer mi tek očekujemo... Goste koji dođe... Goste tek očekujemo posle pola 1-1, otprilike u vreme ručka, svi će oni da daju doprinos. Imamo bogatu tombolu za simboličnih 100 dinara, 100% svaka dobija, to ćemo kasnije, znači, da pozovemo ekipe da izvuču i nadam se da ćemo, znači, u skladu sa našim mogućnostima da se kupimo određena sredstva koje će porodici Lidić pomoći. Evo samo da dodam, juče su me zvala dva Piroćanca koji žive van Pirota, van zemlje, Manuel Stojanović i Nikola Đurđić, podržali su ovo, pozdravili i oni su poslali svoje... I porodica Stojanović je podržala, porodica Đurđić je podržala ovu inicijativu, oni su na svojstven način... Oni će i određeni sredstvima pomoći. Oni su već uplatili tamo, nije bitan iznos, bitna je namera... Nije korektno, govorimo o iznosu. Naravno, naravno. Bitna je namera, mi imamo ovde jedan profesionalni dres profesionalnog fudbalskog kluba Sveti Nikola iz grada Burgas, koji je odavde udaljen 500 km. To su takođe naši prijatelji na dresu, vidjet ćete kasnije, piše Luki Liliću. Oni su iz Burgasa poslali skroman novčani prilog, ali nama to mnogo više znači od toga. Znači, prepoznaju ono što radimo, žele da pomognu, vrata su nam otvorena tamo, takođe su i njima ovde, jer što je rekao moj kolega Martin, trebamo biti ljudi.